Evo, hvala Bogu, taj projekt kanalizacije 13 km ili nešto malo više. Narednih 10 mjeseci će biti ovdje žestoki radovi. Krenut ćemo, danas se obilježava crta, ali sutra će krenuti puni tempo. Najprije sporedne ulice, onda kad škola završi, radi busa će ovdje ići glavna cesta. Gledat će i predsjednik mjesnog odbora, i predsjednik vijeća gradske četvrti. I svaki dan će tu biti najviše kontrole od ljudi koji su tu jesu. Ako bude nešto zapelo, onda će biti zapelo. Držim fige da se to napravi za 90 mjeseci, a ja se nadam prije nego to bude gotovo da ćemo početi Hrvatsko-Leskom civilno da se oditi u školu. Ja mislim da je to konačno vrijeme, tako da ako peglamo nešto u gradu i radimo na izvrsnosti urbanog grada, onda ne smemo zaboraviti ni infrastrukturu,